Iz Marakeša krećemo na trodnevnu turu u Saharu sve do Feza. Pustinja i sam put do nje zasigurno su najljepši dio putovanja po Maroku, a ako pogledate video do kraja uvjerit ćete se i zašto. Odlučili smo se za privatnu turu s agencijom Sahara Wanderlust za koju imamo same preporuke. Link na njihovu stranicu vam ostavljam u opisu. Put od Marakeša do pustinje je dug, ali vožnja je izrazito scenična. Sa svakim novim kilometrom krajolik se mijenja i oduševljava. Od gustih šuma i malih sela preko crvenih planina i zlatnih polja do kamenih pustinja i zelenih oaza. Tura obuhvaća brojna usputna zaustavljanja i posjet raznim atrakcijama. Vozimo se kroz impozantno Atlas gorje i prelazimo jedan od najviših prijevoja preko Atlasa, Tizi Entička, sa spektakularnim vidicima. Putem stajemo i u lokalnoj kooperaciji gdje imamo priliku vidjeti proces dobivanja arganovog ulja te kupiti razne kozmetičke i prehrambene proizvode od argana. Posjećujemo poznati Ad Ben Hedu, utvrđeni grad na karavanskom putu između Marakeša i Sahare. Grad je smješten uz padine malenog brežuljka, u čijem podnožju teče rijeka koju je veći dio godine moguće pregaziti zbog niskog vodostaja. Ovo naselje je divan primjer Kazbe, naselja s citadelom koje nažalost pomalo propada sa svakom kišnom olujom. Sve kuće i građevine unutar utvrđenog grada izgrađene su od blatne cigle, dok je fasada napravljena od mješavine blata i slame. Ad Ben Hedu je tradicionalno predsaharsko naselje i izvanredan primjer arhitekture Južnog Maroka, zbog čega je upisano na UNESCO popis mjesta svjetske baštine 1987. godine. Grad je osnovan oko 757. godine, a najstarije građevine u današnjem Ad Ben Hedu potječu iz 17. stoljeća. Većina stanovnika danas ne živi u njemu, ali ipak je još nekoliko obitelji ostalo živjeti u preko 1000 godina starim zemljanim kućama. Zbog arhitekture koja podsjeća na drevne gradove, u Ad Ben Hedu su snimljeni mnogi filmovi kao što su Mumija, Gladiator, Isus iz Nazareta, kao i dijelovi serije Igra prijestolja. Nakon ručka nastavljamo vožnju i prolazimo pored Atlas Studios, najvećeg filmskog studija u Africi kojeg nazivaju i marokanskim Hollywoodom, a udaljen je 5 km od grada Ouarzazate. Put nastavljamo prema dolini Ruža i susjedne doline Dadis. Kad pecaš ribu i mamac je prilično bitan. Nije samo bitno da zabaciš udicu. Da, istina. Znači, ovo je super što će mi se čuti na videu. To moraš ostaviti. Normalno da budemo. Samo pametne stvari. Prije dolaska u hotelu Bumalne kratko stajemo na Vidikovcu. Ovdje je priroda formirala nevjerojatan krajolik i neobičnu atrakciju za posjetitelje. Stijenu u obliku majmunskih prstiju. Stigli smo u svoj smještaj, tu noćimo prije sutrašnjeg odlaska na Deve, Saharu. Evo, dečki popunjavaju formulariće, mašite kameri jer ste zgodni macani.
Robi se raspakirava. Evo malo da snimim sobice ekipi na YouTube-u. Znači, terasa će gori. Ovo je naša soba. Evo kad tu imamo WC i bračni i još jedan zaseban krevet. Jako je lijepo. Baš je nekako romantično. Prigušena svjetla, tamne boje. Kakve su to mačke? Rešetane. Samo da napomenem da ovo nije čak luksuzna verzija, jer smo bili mlađi putnici. Ko to viče da je toplo? Ja. Gdje si? Dođi. Evo, stižem. Jel to neka bazenčina? To je... Jel topla? ali nije to hladno. Gurni prstić. Ona, okej, jesi. Jesi? Aha. Majmunski prstić gurni. Nice. Ona, okej. S druge strane je terasa. Nice. Znači, isti komentar svi koji izađu. Noise. Šta je to? Ovo je čaj. Kukis. Dobar tek. Nakon večere poslužene u nekoliko sljedova i ugodno prospavane noći u hotelu, doručkujemo na terasi s pogledom i nastavljamo turu cestom s tisućama kazbi u dramatičnom okruženju kanjona. Kanjon Dadis je jedna od najatraktivnijih turističkih lokacija i često se naziva marokanskim Grand Canyonom. Odvezli smo se po slavnoj serpentinastoj cesti do kraja kanjona, gdje nam se pružaju prekrasni prizori. Na terasama palminih nasada u dolini rijeke Todre razvilo se naselje Tinhir. Oaza Tinhir je među najpoznatijima i najljepšima u Maroku, a proteže se na više od 30 km te je široka oko 4 km. Smaragdno-zelena vegetacija ovdje je u kontrastu sa zemljanim bojama pustinje, što ju čini savršenim mjestom za fotografiranje krajolika Maroka. Otprilike 12 km sjeverno od Tinhira, a duboko u stjenovitim planinama Atlasa, nalazi se klanac Todra. Prirodni fenomen nastao djelovanjem rijeke Todre, koja se stoljećima probijala kroz vapnenac. Ova atrakcija posebno privlači planinare i penjače. Okomite stijene kanjona dosežu i više od 400 metara, a kanjon je u najužem dijelu širok samo 10 metara. Prošetali smo kroz kanjon slijedeći cestu koja ide uz rijeku. Kuk malo. Jess mala. Prije dolaska na naše odredište u Merzugu, svratili smo u berbersku trgovinu gdje smo kupili marame za pustinju i razne suvenire. Djelatnice su nas obukle u tradicionalnu odjeću u kojoj smo se fotografirali, a nakon toga su nam tetovirale ruke kanom. Na putu do Merzuge, mjesta u blizini saharskih pješčanih dina Erkčebi, krajolik se pomalo iz kamenog pretvara u pješčani. Gledali smo u dine u daljini i izgledale su kao naslikane. Marokači idu na delu. I onda ćemo biti devači. Erkčebi nalazi se skoro na samoj granici s Alžirom. Na ulazu Erkčebi u podnožju Dina dočekuju nas Tuarezi u tradicionalnoj nošnji, berbersko pleme vezano za pustinju, i oni nas raspoređuju po devama. Znaš je?
Bokić. Ja ću se s tobom utrkivati. A povezat će ih sve. Ja imam tank. Meni je ovo stresno. A Bibi. Mora ti ova iza tebe. Inače se one znaju razurlat jako. Sad smo devači. Zašto? Ne znam, malo mi to proklizuje, znam. Nije dobro. Mogla sam ja pješiti. Izlet uključuje jahanje devama, oko sat vremena do nomadskog pustinjskog kampa, večeru i noćenje u kampu, ujutro buđenje pred zoru i doručak, te povratak devama natrag u selo. Jahanje deve je zanimljivo iskustvo. Malo nestabilno, pogotovo pri spuštanju na prednje noge. Treba se dobro držati da ne završite na glavi u pijesku ispred nje kao što sam ja skoro. To je to. Idemo robinjator. Jesi pala? Možda smo malo držati. Na pola puta do kampa stajemo i imamo slobodno vrijeme za zabavu u pustinji. Na vrhu jedne od dina dočekali smo zalazak sunca. Jahanje na devi i zalazak sunca u pustinji je nešto što se pamti cijeli život. Ja, kako ti na tu stranu? Ti nisi na kontra stranu, nisi. Ne! Dobar je, dobar je. Navečer stižemo u kamp, smještamo se u svoje šatore, nakon čega slijedi večera. Odabrali smo budget kamp s dijeljenim kupaonicama i zaista nemamo zamjerke. Dočekali smo noć u pustinji. Sjedili smo oko vatre s ostalim turistima iz svih krajeva svijeta, a domaćini su nas zabavljali svirkom na bubnjevima. Budimo se u zoru prije izlaska sunca, nakon svega 4 sata sna, doručkujemo i napuštamo kamp. Ja vodim, jebe mi sve. Da. Ovo te liže. Znamo se. S obzirom na to da se našoj avanturi bliži kraj, vrijeme je da vam otkrijem i cijenu.
Trodnevnu turu u pustinju od Marakeša do Feza platili smo svega 120 eura po osobi. Vrh. Na pola puta smo opet imali slobodno vrijeme za uživanje u pustinji. Morate na zebru ići. Da, preko zebre molim. Mačak, sretno. Boja pijeska polako se pretvarala u zlato. Dočekali smo izlazak sunca u pustinji, koji je možda i ljepši od zalaska. Svatko u svojim mislima, pozdravljamo Saharu i nastavljamo svoj put prema Fezu. Nedaleko grada Erfuda stali smo na farmu kako bismo probali svježe devino mlijeko i kupili još ponešto suvenira. Putem imamo priliku vidjeti Tafilaut, najveću saharsku oazu u Maroku od 1380 kvadratnih kilometara. Korito rijeke Ziz obraslo je nasadima datuljinih palmi kojima se ne vidi početak niti kraj. Krajolik se mijenja od izrazito pustinskog do planinskog. Zaustavljamo se u Azru, području šume atlaskog cedra, koja je prirodno stanište danas ugrožene majmunske vrste berberski makaki. Euri. Di si malac? Je slatki. To na tebe gleda. Jako smiješno. Ali veća kućica. Da, čuj. Ima i ovdje prdera. K njoj ne idemo preblizu jer... Banaške navikli su, ali da, bolje baš ne preblizu. Gdje je maj? Baš je male. Bebce. Friško rođe. Ajde ćemo ovo uznemiravati, vidiš da je ova već Da. majka. Brko nas nešto gleda. Da, ne treba ih. Ovi se ne penju. Opa, potuku si se. Nastavljamo prema netipičnom za Maroko gradu Ifranu. Smješten je na obroncima Atlasa, okružen bujnim šumama i jezerima, podsjeća na Alpe, te ga stoga još zovu i Mala Švicarska. Kuće su također građene u stilu alpskog sela, a zime su ovdje hladne i snježne. Ovime završava naša trodnevna avantura, a u komentarima mi pišite kako vas se dojmila tura i biste li se vi odlučili na istu. Ne zaboravite lajkati video i podržati nas pretplatom na kanal, a mi se uskoro vidimo u sljedećem videu. Pusa bok!